Kako gledeš? Pa što znači pomoć u brdima, u služba spašavanja, jel? Hrvatska, jel? Hrvatski gorska služba spašavanja. Ma ne znam ja ništa. Hrvatska gorska služba spašavanja. Dečki su vrhunski i rade besplatno. To još nisam, ja inače putujem malo. Nigdje besplatno nema. Osim u Hrvatskoj. Moj prijatelj je slomio rame. U Austriji jedva je skupio da plati. I don't understand. Hrvatska gorska služba spašavanja. Hrvatska gorska služba spašavanja. Hrvatska gorska služba. I zadnja riječ. Služba, ne znam.